Vjerujem da vam je poznato da ove godine Međureligijsko vijeće slavi 20 godina svoga postojanja i tu ćemo nastojati obilježiti nekada u lipnju mjesecu, pokazati sve ono što je Međureligijsko vijeće ovih 20 godina učinilo radeći na miru i pomirenju među ljudima i narodima u Bosni i Hercegovini. A kada su u pitanju vjerske zajednice, Međureligijsko vijeće, status vjerskih zajednica, Međureligijsko vijeće ne može puno utjecati na to. Mi dajemo svoj doprinos na onim područjima na kojima je to moguće. Ovaj drugi dio vašeg pitanja, kada će vjerski službenici ostvariti pravo iz mirovinskog, invalidskog i zdravstvenog osiguranja, je pitanje s kojim se svakodnevno susrećemo mi vjerski službenici. Ja sam katolički svećenik, mi katolički svećenici u ovoj zemlji nemamo osiguranja od 1945. godine. A ovo nije isto tako pitanje na koje odgovor može dati Međureligijsko vijeće i u svakoj od crkava i vjerskih zajednica bi trebalo tražiti pitanje, odgovor na pitanje što su oni do sada učinili ili što su pokušavali da bi vjerski službenici imali osiguranje. Međureligijsko vijeće je nekoliko puta tražilo da se ovo pitanje počne rješavati i nedavno je osnovana jedna komisija na državnoj razini i Međureligijsko vijeće je dalo svoga člana. Znači ono što je istina, ono što je stvarnost zdravstvenog i mirovinskog osiguranja nemamo, a kada ćemo ga imati, vidjet ćemo. Ja ne znam sada točan broj u naše četiri biskupije u Bosni i Hercegovini, Vrbosanska, Mostarska, Banja Lučka i Trebinska, ne znam točno koliko ima svećenika, nekoliko stotina, ali evo ne bih, nisam baš siguran, nekoliko stotina. Što radimo kad se razbolimo? Ja sam prije 2,5 mjeseca operirao kralježnicu, sve to uglavnom ide privatno, nekada ide nekakvim prijateljskim kanalima, ali uglavnom ide privatno i sve se privatno plaća. Znači nije moguće uraditi ni onaj najjednostavniji, najosnovniji pregled, bilo šta da vam treba. Da, radi istine treba spomenuti da jedan dio svećenika koji su uposleni, recimo u katoličkim školama, ali to je jako mali broj svećenika, onda na taj način imaju osiguranje. A kako se osjećamo? Pa sam odgovor je u vašem pitanju. Znači, kao svi drugi ljudi imaju ovo što ste vi nabrojali, mi nemamo. A onda se pomalo i osjećamo tako kao građani drugog reda. Znači, nemamo ovih osnovnih prava. Ja sam se možda mogao prijaviti imati nekakvo poljoprivredno osiguranje, još dok mi je tata pokojni bio živ, ali to bi bilo ispod razine svakog ljudskog dostojanstva.